organiziranje ovakve manifestacije, okupljanje svojih članova i približavanje udruge ljudima, te promoviranje rada udruge i konja, koji su naše bogatstvo kako niko nema, što nas čini prepoznatljivima u cijelome svijetu. Cilj udruge je edukacija djece i mladih o prirodi i životinjama, te želimo da svi posjetitelji prepoznaju vrijednost ove ideje, koja je u svrhu promicanja kulturne baštine i tradicijskih vrednota naše lijepe Slavonije, u želji da bude sve veći broj onih koji će se baviti konjobojstvom. Glavni pokrovitelj ove treće Šokačke alke, koji nas podržava i olakšava ostvarenje održavanja Šokačke alke, je gradonačelnik grada Đakova Zoran Vinković, kojemu se na početku srdečno zahvaljujemo jer je podržao ideju i omogućio njeno ostvarenje, te se nadamo da će u buduće podržavati ovu manifestaciju i biti dragi gost, a tko zna, možda jednom i sudionik Šokačke alke. Gradonačelniče, hvala. Sada pozivamo Dobro,
Alkar Davor Mićan u sridu 10:81 vrijeme. Ovo je oco.
Čakam, Dragan Žigić, uništa. Samo čekam, kako još je dana, da na terene. Sam je smirujem, uopće ne, ono ne teram. Kaljević Veselje, s obzirom da je sama, smijete mu i zapjeskati. Treće mjesto na trećoj šokačkoj alci osvojio je Davor Mičan. Njemu će pekar uručiti predsjednik gradskog vijeća, gospodin Goran Soldo. Pa ga molimo da priđe. Nemojte štediti. A pobjednik na šokačkoj alci osvojio je prošlogodišnji pobjednik Josip Mihaljević. Njemu će pehar uručiti organizatorove manifestacije gospodin Krešimir Brataljenović. Čestitamo Josipu Mihaljeviću, a pobjednik